Danas ćemo razgovarati sa doktoricom Ivanom Caković iz Zavoda za istraživanje mora i okoliša iz Laboratorija za radioekologiju. Pozdrav Ivana, možeš li nam reći nešto više o radu Laboratorija za radioekologiju i o vlastitim znanstvenim interesima? Bog Mate, mogu. Ja sam član Laboratorija za radioekologiju već skoro 5 godina, od 2015. godine, a od 2018. godine radim kao znanstveni suradnik. Ovdje u Laboratoriju za radioekologiju bavimo se proučavanjem radioaktivnosti, općenito kao pojavom, budući da je radioaktivnost pojava koja je svuda oko nas, budući da je i Zemlja građena od elemenata koje u sebi sadrže i radioaktivne elemente. To znači da smo uronjeni u radioaktivnost, hodamo po njoj, znači da građevinski materijal od kojeg su izgrađene naše kuće također sadrži radioaktivnost, hrana koju jedemo također, a znači da i mi sami sadržimo radioaktivnost i da u krajnjoj liniji zračimo. Ovdje u Laboratoriju za radioekologiju mi se onda bavimo mjerenjem te radioaktivnosti, dakle radimo i na unapređenju mjernih metoda i tehnika, ali također pokušavamo staviti u nekakvu priču kontekst izmjerene vrijednosti. Ovdje se bavimo znači mjerenjem i alfa, beta i gama zračenja, to su različite vrste zračenja i s obzirom na to da one različito interagiraju sa materijalom i materijom, također postoje različite vrste detekcije tih različitih vrsta zračenja. Ono čime se ja najviše bavim je gama zračenje, dakle baš energetsko zračenje ili zračenje u vidu fotona prilikom raspada radioaktivnih, odnosno nestabilnih jezgri. I to radim koristeći visoko čiste germanijske detektore i metodu gama spektrometrije. Također se bavim kalibracijama takvih eksperimentalnih postava, što na standardan način, što korištenjem matematičkih proračuna i simulacija. No, osim mene, koja sam fizičar tu u laboratoriju, imamo i kemičare. Oni se bave više upravo ovim drugim vrstama zračenja, alfa i beta zračenje koji su čestična zračenja. Da bismo njih dobro odredili, odnosno njihovu koncentraciju aktivnosti u uzorcima, trebamo napraviti dosta složenu kemijsku predpripremu, pa zato naši kemičari koriste, na primjer, visoko specifične smole i ispiru uzorke kroz kolone, kako bi mogli odijeliti određeni element koji želimo proučavati, a zatim ga određujemo na primjerice za beta zračenje na tekućem substitulacijskom brojaču ili kad se radi o alfa i beta zračenju, onda koristimo proporcionalni brojač ili za alfa zračenje alfa. Zanimljivo. Možeš li možda izdvojiti neki rad nedavno objavljen koji bi ovako možda bio zanimljiv i široj javnosti? Pa evo mogu. Znači, mi se ovdje bavimo i time da izmjereno zračenje proučavamo zapravo u okolišu, gledamo i biogeokemiju, ponašanje radioaktivnih elemenata u okolišu. Spomenula sam da imamo prirodnu radioaktivnost svuda oko nas, ali osim toga postoji i oni radioaktivni elementi koji su u okoliš dospjeli zbog ljudskog djelovanja, na primjer zbog nuklearnih elektrana, zbog korištenja radioaktivnosti u medicini, koja je jedna jako dobra primjena radioaktivnosti, dakle i u dijagnostici i u terapiji, na primjer proizvodimo radiofarmaceutike. Zatim postoje događaje kao što su, na primjer, nesreće kakva je bila u Černobilu, u Fukushimi, ili neki događaj kao što je testiranje nuklearnog oružja koje se dosta često događalo 50-60 godina prošlog stoljeća. Upravo to donijelo je neku kontaminaciju dodatnu radioaktivnim elementima u okoliš i to je nešto čime se dosta bavimo u ovom laboratoriju. I jedan od radova na kojima sam radila da tražimo dakle, neke dobre bioindikatore kako bismo mogli određivati kontaminaciju okoliša korištenjem mjerenja u nekim određenim organizmima. Tako smo primjerice radili određivanje radioaktivnosti u različitim vrstama gljiva, gledali koje su vrste gljiva možda bolji akumulatori za neke određene radioaktivne elemente koji su loši. Slična stvar može se recimo primijeniti za neke druge organizme, recimo ako želite promatrati morski okoliš, onda ćete tamo uzeti na primjer školjke, dagnje
budući da one filtriraju kroz sebe da bi unijele hranjive tvari, također i radioaktivne elemente koji se nalaze u moru, pa izmjerimo na kraju dagnje i dobijemo nekakvu sliku okoliša. Tako da evo, to je nešto što smo također ovdje objavili, a evo sad upravo je započeo i jedan projekt HRZZ-a kojem sam voditelj, dakle Hrvatske zaklade za znanost, Reachful se zove projekt, radi se o radionuklidima u dječjoj hrani i unapređenju metoda za određivanje njihovih niskih aktivnosti. Dakle, mi ovdje radimo i radit ćemo u projektu i da usavršimo naše tehnike za još bolje određivanje vrlo niskih aktivnosti, kakve se nadamo da ćemo određivati u dječjoj hrani, odnosno nadamo se da nije veća od vrlo niskih aktivnosti i želimo onda izmjeriti i dječju hranu koja se u Hrvatskoj koristi kako bismo dobili nekakvu sliku, nekakav pregled što to naša djeca jedu, pa ćemo vidjeti kako to varira u odnosu na dob za koje je to djecu primijenjeno ili pak za vrstu hrane. Svoj doktorat si radila u inozemstvu, u Italiji. Možeš li nam reći nešto više o sličnostima i razlikama i prednostima rada u Hrvatskoj i u inozemstvu u stranim laboratorijima? Pa da, ja sam svoj doktorat napravila u Italiji, u Rimu, na Drugom rimskom sveučilištu. Tamo sam radila zapravo eksperimentalni dio rada u Nacionalnom laboratoriju Frascati na Institutu za nuklearnu fiziku i bavila sam se više fundamentalnom fizikom nuklearnom. Radilo se o proučavanju jake nuklearne interakcije kroz proučavanje takozvanih egzotičnih atoma i egzotičnih jezgri. To je bilo vrlo zanimljivo iskustvo. Moram priznati da sam tijekom tog rada također shvatila i da mi se više sviđa ovo što sada radim, znači primijenjena fizika, ali rad u inozemstvu mislim da je jako dobro iskustvo, ne samo što se tiče rada u znanosti i nekakvog profesionalnog iskustva, nego također jedno veliko životno iskustvo. Rekla bih da su neke prednosti rada u inozemstvu, koliko vidim u odnosu na ovdje, da postoji još više nekakvih kolaboracija, suradnji sa znanstvenim institucijama posvuda u svijetu. Ima toga i ovdje, ne mogu reći da nije tako, ali definitivno sam tamo bila još okruženija ljudima odmah i nekakvim različitim pogledima na slične stvari, različitim znanstvenim pogledima, tako da evo, mislim da je to bilo nešto što bi ja izvukla kao možda jednu veliku prednost. Tamo i jesam radila na nešto, recimo tako, većem eksperimentu gdje se radilo o vrhunskoj opremi, isto tako je stvarno bilo to jedno vrlo zanimljivo znanstveno i životno iskustvo što sam tamo provela skoro 4 godine. Jedna od rijetkih kategorija u kojima je Hrvatska iznad prosjeka Europske unije je zapravo postotak žena u znanosti. U Hrvatskoj je to nekih 48%, na razini Europske unije oko 41%. Također, Institut Ruđer Bošković je pozitivan primjer zastupljenosti žena u STEM području, gdje imamo oko 60% doktora znanosti su zapravo na institutu upravo žene. Pa možeš li komentirati tu situaciju, možda i općenito položaj žena u znanosti i što bi možda poručila mladim srednjoškolcima i srednjoškolkama, da li se isplati ići u znanost i koje su to prednosti možda rada u znanosti? Pa da, evo, mislim da je Hrvatska ili institut pozitivan primjer. Naravno, podržavam bavljenje znanošću i za žene. Mislim da je ipak najbitnije reći što se tiče Hrvatske ili što se tiče Ruđera, da trebamo ipak možda malo sagledati sliku kompleksnije ili u širem kontekstu. Naime, nisam provjeravala neke rezultate i gledala brojeve, ali vjerujem da postoje nekakve specifične
područja znanosti, isto tako unutar prirodnih znanosti, u kojima možda više preferencije ima ženska populacija ili više preferencije ima muška populacija kad se radi o fizici ili pa kad se radi o biologiji i kemiji. A mislim da ovdje na Ruđeru ima dosta kemičara i biologa, pa možda to nekako također doprinosi ovoj pozitivnoj brojki ako gledamo sa stanovišta iz perspektive žena u znanosti. Mislim da je ipak ona najbitnija stvar da se svaki čovjek bavi onime što voli i u čemu je najbolji i da tu definitivno ne bi smjela postati nikakva diskriminacija što se tiče spola i da naravno treba omogućiti svima da jednostavno budu kandidati za neki posao i da nikako ne smije biti jednostavno kriterij za određivanje, na primjer zaposlenja u znanosti, nečiji spol, već naravno uvijek kompetencije. I zato bi definitivno one koji i u srednjoj školi razmišljaju o tome da se bave znanošću poduprla da ustraju u tome. U Hrvatskoj se radi stvarno s obzirom na naše mogućnosti i okolnosti jako, ono što sam spomenula i što me se dojmilo u inozemstvu, vidim to sve više i ovdje, dakle suradnja i sa inozemstvom, mogućnosti odlaska i suradnje i sa drugim znanstvenicima, tako da evo, potičem one koji se time žele baviti da doista u to upuste. Glavni razlog zbog kojeg se ovaj intervju nije dogodio uživo, nego ovako online, je upravo ova situacija, korona kriza u kojoj se nalazimo. Možeš li možda dati svoj komentar i osvrt na važnost znanosti u doba krize, ne samo ove možda medicinske, nego i općenito nedavno prije 10-15 godina smo imali jednu ekonomsku krizu. Koliko je tu važna uloga znanosti, znanstvenika i stručnjaka? Pa eto, mislim da si sve već rekao i u samom pitanju. Mislim da se uvijek treba pitati stručnjake u kojem god području se radi. Lako je kad se dogodi neka kriza napraviti neki veliki problem, biti pametniji od drugih i komentirati onima koji puno o nečem ne znaju, smišljati razne teorije zavjere ili slično, ali mislim da je upravo tu bit toga da se uvijek pita stručnjake, oni koji su se time dugo već bavili i koji će onda najbolje znati i iznaći neka rješenja za prebroditi krizu i nastaviti dalje što je bolje moguće. Hvala ti na izdvojenom vremenu i puno sreće u danjem radu i nadam se da se uskoro vidimo i uživo na institutu, kao i to da će posjetitelji uskoro moći doći na institut i vidjeti znanost iz prve ruke. Hvala ti. Evo, ja se nadam, hvala i tebi i pozdrav svima koji nas prate na ovaj način online. Do viđenja uživo. Pozdrav. Bog.